Vo Jordanie krešćajušća Tebje, Gospodi, Trojičeskoje javisja poklonjenije. Roditeljev Boglas, svidjeteljstvo vaše Tebje, возлюблена Тя Сина именуя, и духовидje голубине, извество vaše slovese utvrđenije. Javljejся, Hriste Bože, i mir prosvješćej, slava Tebje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijek i vjekova. Amin. Javился jesi dnes vseljenjej i svijet Tvoj, Gospodi, znamenasja na nas v razumje pojušćih Tja, prišel jesi i javился jesi, svijet nepristupni.